ca iubic vedem mori. Ovu tajnu koja diše, ovu mrežu što me vuče u tamne dubine. Jučer je u 71. godini umro legendarni Oliver Dragojević. Jednog od najpoznatijih, ali također i najdražih hrvatskih pjevača, glazba je pratila od samih početaka. Mi smo odlučili provjeriti što Šibenčani misle o Oliverovim pjesmama, odnosno koje su im najdraže. Slušaj, meni je samo žao jedna stvar. To je cijela Hrvatska na svim trgovima. Ljudi su se neplanirano skupili. Baš su se, ono, znaš, došli da mu odaju to i cijela, ja mislim da je cijela Hrvatska plakala. Sve mi da da si tu. Dio nas je otišao, svi smo ljubovali, plakali, najveće probleme smo rješavali uz nekakvu njegovu pismu. Tuga, ne znam, pravu riječ baš nemam, evo. Koja je vaša najdraža Oliverova pjesma? Nema je. Sve. Sve ima. On je sa svakom pismom čovka puna dirnija. Evo, našla je svak sebe kroz njegove pisme, njegove riči i baš sam tužna. Dugo me tako nešto nije rastužno. Mislim da smo, da je Šibenik isto mogao napraviti jednu malu manjeru, kao što je to Split spontano, dodušenje njihovi sugrađani, lijepo od njih. Izgubili smo jednog velikog pjevača, čovka osjećajnoga, koji ima istančan i osjećaj za pivanje i koji je traje na sceni pa skoro preko 60 godina. To od onog pica Freja, jel, pa do dana današnje. A stvarno je gubitak veliki, nenadoknadiv. Čipo rivi, čipo gradu, sad ti pivam serenadu, bit ćeš moja čuva. Poznavali smo se, ako on bio 5 godina stariji od mene. Međutim, u to vrijeme ekspanzije Hrvatske, možemo reći, glazbe komodno, gdje je on bio jedan od najboljih primjera. Sigurno najbolji pjevač među glazbenicima i najbolji glazbenik među pjevačima, sigurno bez konkurencije. A uz to je on kao osoba bio jako društven. Na primjer, kod Tereze, kod Miše, Vice Vukova, Arsena pokojnoga. A bi se oni pojavili u podređenoj prostoriji ili u garderobi ili bilo gdje nakon koncerta, uvijek bi se stvorio jedan prirodni koridor sanitetski, tako da ga nazovem, jer su imali jednu aureolu, onu karizmu. A kod Olivera toga nije bilo. Oliver je bio potpuno priroda, s najobičnijim ljudima, on je bio potpuno čovjek iz naroda. U sve njegove moram priznati vrhunske kvalitete izvođenja. I zadnji put smo se vidjeli u Višnjiku. U Zadru imao je koncert predivan sa velikim orkestrom i ja sam mu došao čestitati nakon koncerta u garderobu, jer me bio pozvao. I čestitao sam mu s riječima: Olivere, ti si jedini pjevač koji, i to riječima: čore moj, ti si jedini pjevač koji šta kod koncert ide dalje, ti bolje pjevaš. To je stvarno fenomen, jer obično počnu vokaliste padati tonovi i zbog umora i zbog svega. Kod njega je bilo obrnuto, potpuno obrnuto. A on je rekao: ma pusti ti koncert, ja uživam šta ti nosiš ošale i šta si čorav. Takve su bile moje i njegove relacije i sve najbolje Oliver. Sigurni smo kako je Oliver ostavio trag u beskraju, a njegove pjesme slušat ćemo dok god smo živi. I mi, i naša djeca, i njihova djeca. Lipa moja, časi li da još si mlada za te. I kako je kazao Oliver u jednoj od svojih posljednjih poruka: guštajte ljudi, jer če je život vengo fantazija. Če je život vengo fantazija.